jer je veliko zajedništvo kod nas svih pokazalo, evo ga, što je Ravna Gora, što je Gorski Kotar, što je Hrvatska. Evo ga, tu je naša Hrvatska vojska, onda nam, evo ga, uhvatila. Poštovani gospodine generalne Turalija, velečasni Paljan Isus i Marija, poštovani zamjeniče župana i svi, poštovani gradonačelnici i načelnici svih općina i gradova.